prvi put ove sezone golmani će vaditi loptu iz mreže kada je posljednji put 23 grafite, a to je sve zajedno 44. Reći ću vam da nikada niko Bundeslige iz jednog kluba za jednu sezonu dvojica igrača nisu zabila zajednički više od po 20 pogodaka. To se ove sezone desilo i to je jedan od recepata i formula zašto je Wolfsburg na prvom mjestu Bundeslige i zašto bi večeras mogao tu i ostati do samog kraja. DD će krenuti u novi napad Borusije. Da kažem da ono što smo propustili donijelo je bolju igru gostiju. Borusija je ovdje stvorila